Nije mogao proći na jednom natječaju.
slučaje, pa je onda u navrat nam se to nešto sraživalo ispod žita, pa se odobreno nekih 200.000 kuna, točno se moglo znati to vlada u kojoj općini koja ocije. HDZ-ove općine su dobijale 500.000 kuna, nezavisno su dobijali 70, SDP 70, 100, SDSS 150, 200, općina Nuštar nije dobila ništa, ne znam zašto, ali ne. Znači, mi onda moramo da prođemo na takvom nekom natječaju, mi moramo raditi rebalans koji neće vjerovatno proći i onda mi takav natječaj na kojem prođemo nećemo moći isfinancirati. Nisam pratio kad je bio rebalans proračuna, vidim da nije prihvaćen, žao mi je. Ali nemojte onda pričati, ne radi se ovako, ne radi se onako. Radi se onako kako bi želi, dječkice. Rebalans nije prošao. Stipendije su upitne. Ja rebalans neću možda staviti. A mi smo na proračunu, kada je Eurovizija, tu smo točku apsorbirali. Je. Da se moramo svi vratiti na ne možemo se vratiti na rebalans i nećemo se vratiti. Sada vrijeti što da počinu. Nećemo se vratiti na rebalans. To moramo odgovoriti. Molim te, samo zimnje dobro. Ništa, hvala vam na suradnji, neću više komentirati, ako budemo pitati. Hvala načelniku, gospodin koji je prijedio. Sve je okej. Evo, gospodin Jelđić, ništa, htio sam nešto drugo. Gledaj, vi sad načelniče ovdje od nas slažete ovaj rebalans proračun. Vezano za, neće biti stipendija, neće biti toga. Zbog čega niste sjeli s nama kao oporbenim liječnicima prije ovoga i s nama razgovarali na takav način? Nego nas dovedete vamo, i onda čekate da vidite, nemate svoje ruke, odnosno niste na toj točki imali svoje ruke, mi smo oporba da naglasim, da ste ovako razgovarali sama prije njega i bi ga jedan put prihvatili da znamo čem se radi. Druga stvar što se tiče samih stipendija. 80 stipendija planira, nije dobro planirano, ako ćemo ulaziti. Zato vas molim, ako već imate tako način za nas koji ne podržimo određene stvari, bar budite ok, razgovarajte prije toga s nama na ovakav način kako to sad iznosite da svi ostali čuju, pa onda da mi donesemo odluku na takav način, u takvom jednom razgovoru. A ne da se glasa i onda vi u drugoj točci govorite o tome na ovakav način. Hvala vam, ja molim da se to uoči. Ja sam govorio o proračunu. Ja sam govorio o proračunu, da ide natječaj, da ćemo se prijaviti na natječaj i onda dolazim do rebalansa jer nemamo toga sredstva predviđena u proračunu, to sam odgovorio. I onda sam rekao, nažalost neće dosta isplatiti stipendije. Znači ja ne pričam o rebalansu, o prošlom godinu. Nismo dobro predvidjeli i ne znamo koliko ima studenta. Prošle godine je bilo 90, ove godine imamo 67. Ja bih samo referirao na ono što ste vi rekli za vašu političku podrobnost, odnosno nepodrobnost. To je moguće u državi u kojoj živimo, međutim nešto vas ipak demantira. To je vaša želja koja su mogla i nisu morala proći, ali ćemo gledati iz perspektive političke podrobnosti vrtić, odnosno energetska učinkovitost, koji je također financiran, dok ste vi načelnik koji je nezavisan, odnosno u poziciji sadašnje vlasti. Nedavno je prošao borac sa prilično velikim iznosom i to kao strateški projekt Vukovarsko-srijemske županije i vjerovatno još neki projekti. Vi ste se malo znali pohvaliti projektom koji je prošao i na to je vam svaka čast u vašem projektnom timu. Možda neki projekti nisu prošli zbog loše forme, zato što imaju lošu formu ili zato što nisu bili dovoljno dobri u odnosu na konkurenciju. Možda je to razlog, a ne vaša politička podobnost, odnosno nepodobnost. Pa evo, samo toliko o tom. Znači, na zadnjem natječaju ministarstva regionalnog od 27 jedinica lokalne samouprave, 26 je dobro, kako sam rekao, a mogu vam točno pročitati koje općine su koliko dobile. To je bilo pred parlamentarne izbore,
dva dana pre potpisivanja ugovora sam dobio poziv iz županije da mi je sređeno. Znači, dobili smo negativni odgovor, mi smo tražili pravo na pristup informacijama da nam kažu listu bodovanja, kriterije bodovanja, odgovorili su nam, zatražili su produženje roka od 30 dana, da nam odgovore, nismo dobili nikad taj odgovor, gdje smo dobili poziv županije da je potpisivanje ugovora za taj projekt kojeg smo predali i rekli da ćemo sufinancirati sa 51%. Imali smo kompletnu projektnu dokumentaciju, nismo prošli. Ja sam rekao nam za taj projekt. Ja sam zahvalio sam se županu, pročelnici, razvojnoj agenciji Vukovarsko-srijemske županije koja je pomogla i omogućila da Nuštarski dvorac uđe u strateške projekte Vukovarsko-srijemske županije gdje nam je odobreno tih 104 milijuna kuna. Projekt vrtića i svega, projekt Zaželi je prošao preko, jedan je projekt prošao preko općine, drugi je prošao preko udruge. Mislim da bi bilo žalostno kad sve općine u Hrvatskoj, sve općine, naglašavam, dobivaju produženje. Projekta Zaželi na općina Nuštar ne dobije, mislim da bi to bilo žalostno. Projekt vrtića, evo vidjet ćemo sad i nevodnoviju svježnju natječaj za izgradnju sportskih objekata, pa ćemo vidjeti šta ćemo dobiti. Odnosno vidjet ćemo u toj nove perspektivi kako će nam proći vrtić u Cariću. Vrtić u Nuštru smo, da bi ga završili, morali smo se prijaviti na tri projekta, jer nismo dobili dovoljna sredstva da bi završili iz tog prvog projekta za razliku od drugih općina. Ovo sam gostovanje na Vipačkoj televiziji gdje sam negodovo prvo u županiji, pa sam onda tražio da idem na Vipačku televiziju da to iznese sve van. Prije mene je bio jedan načelnik gdje je rekao, radilo se jako puno, se radilo u njihovom mjestu, ali on opet nije bio zadovoljan i potrudit će se da završe. Ako ne kažem, a moram reći, znači radilo se općini Rogovci, išli su na izgradnju mosta, rekonstrukciju mosta, bili su nezadovoljni sa širinom mosta, ali načelnik je rekao, bez obzira na uski most, mi ćemo izgraditi drugi most. I to uopće ništa, nažalost, ne možemo. Mi imamo problem sa našim prugom, svi ste upoznati s tim, rekao sam i malo prije aktualnom satu, znači, pruga se radi, uopće Nuštar, 3 godine, niko iz Hrvatskih željeznica, niko iz ministarstva ni pozivom ni dolaskom nije došao da obavijesti općinu da se radi u njihovom selu na pruzi. Mještani su nezadovoljni i normalno da se obraćaju meni. Ja ne znam, nažalost, reći o tome. Zašto Ivica je postavio pitanje sa cestama na Mačukama, ja ne znam šta bi mu rekao. Ja sam vidio, jučer sam prošao onda, vidio sam da su ceste, nije cesta urušena sad, za ovih 10 dana cesta je urušena, kad se napravila kanalizacija, propala kanalizacija, ali do 20. siječnja pruga zatvorena, još će se više urušiti za ovih mjesec dana. Hvala načelniče. Pitanje još. Gospodin Šerif. Evo, ja ću hvala predsjedniče. Dakle, ovaj sazor vijeća, ovo je zadnji proračun koji donosimo. Ja neću govoriti sad o proračunu. Više sam dosadio, ali i sam sebi i vama šta je to koje, šta znači za lokalnu jedinicu, lokalne samouprave, kako se donosi, mi ga donosimo, načelnik PPD, mi ga donosimo, mi ga kontroliramo i tako dalje, popravljamo ono manu i popravljamo tako dalje. Dakle, ja sam za svaki proračun, nota bene imao amandmane za svaki proračun ove 4 godine. Neću ja s tim hvaliti, to je tako i ja imam i za ovaj,
jedan amandman pa ću vidjeti kako će to proći. Dakle, kad gledamo ovaj proračun koji je složio Ivanković i načelnik, onda vidimo da su prihodi slični, tu je milijun dva razlike u ove četiri godine, kad se napravili rekapitulaciju svih sve četiri godine, a rashodi tu neki maltene isti, samo se nešto malo ovdje skine i doda, tako dalje, a ne mogu biti drugačiji, ja sam zbrajao i jedinstveni upravni odbor, socijalno i sad nabrajam sve ovo sve, 75% je zadatno. Samo postaje 25% koliko je to u masi sad nema od izvornih prihoda, dakle s tim se ne može napraviti ništa, ja sam stalno zagovarao i sad tako da trebali smo napraviti, to zamjeram način, jedan kapitalni projekat u ovih četiri godine. Ja sam govorio o KŠLS-u nosili i sportskoj dvorani od prvog mandata, ajmo s tim zadužiti kreditom i napraviti nešto da nešto napraviti. Međutim, nije išlo, ide kako ide. Što se tiče ovog proračuna, neke stvari ću se ovdje malo reći, koje me, evo, zanimaju. Moj 60 zborac, 800.000 kuna, imao sam ja to možda 2-3 milijuna, ali nisam htio zadužiti drugu ekipu koja će doći u petom mjesecu sljedeće godine, 800.000 kuna, jedan sam zadovoljan, iako ja to dio na B2.800, ali što je tu je, onda imamo, e sad, ove tri stavke, to su argumenti koje sam ja dao, i ja, a mama mi je dao da tri čuljaka, ja vam to četvrta, da imamo, L121, nakon za rođeno djete, sve ostaje isto, ostaje i u planu za 2021. i u projekcijima jednoj godini. Onda imamo 527 pomoć mladim obiteljima za kupnju kuće. Planirano je u 2021. godini, projekcija ih nema. Ne znam zašto ih nema, ja bih ih stavio, pa neka gospoda koja dođu u petom mjesecu u Lekitovski, ili 128, mogućnost za dobrovoljnike, ti su planirana u 2021. projekciji nema. Ja bih stavio, ali ovo je vaša odluka, pa gospoda koja dođu neka to, a dakle svim i stvar riješi. Ne bih vas više gnjavio sa ovim kojekakvim sitnicama i izgradnjom cesta, donacija sportskim udrugama, imam povećana kao sportak što podržavam. Imam samo jednu stvar, imamo lovačke udruge, ne znam možda ti se bolje zna, a ovdje ima donacija lovačkim udrugama 30.000 kuna. Jel to posebno nešto ili imao lovačke udruge koje su se udruge? Imaš posebno stavlje? Lovačke udruge ove godine nisu sudjelovale u natječaju za udruge. Ne. A šta je udruge? To je bila donacija svakog udruge za 10.000 kuna. Aha, je to plan, tako se zove. Plan, to se zove. A to je plan za direkcije druge odnosi, znaš što vidi životinja. Program za udruge. Gospodin Žeko dotakao, 98% donacija
Kudovom se je. Kudovom se je. Samo što je. Samo što je. E, streljate tu. Da. Nije ni vodjedino, ni vodjedino. Ne, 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 hvala lijepo, gospodine Vida, gospodine Vida. Naime, ja neću točiti, ja sam htio nešto uopće reći za proračun. S obzirom da nešto kaže gospodin Željko zadnje u našem sastavu, pa čisto da se osvore na nekakve stvari. Ja sam mišljenja da nije bitno koliko se amandmana podnijelo, nego je bitno koliko je od tih amandmana realizirano. Naime, šta hoću reći. Projekt Dvorac za svaku pohvalu, međutim šta je ovaj lanjski proračun koji je predvidio 1.300.000 kuna za nosteljino igralište, kako se već zove službeno ŠRC. Nostelja po meni se treba realizirati iz razloga to kako želimo provoditi projekat Borca, kada dobro razumijem, nostelja mora izići van iz para. Ono će čekati prije ili kasnije nekoga da to uči. Možda ne bi bilo loše da se to predvidi u narednoj godini. Da se odradi tako da bi taj projekat Borca koji je kapitalna za učinu ušta što je svjestvena bio slobodan od tih stvari, pa ja ne znam da sam to uvješao ili nisam. Žao mi je što to nije realizirano na kraju kraja, bez obzira što smo mi bili prošli puta na proračunu davali podršku Kotra Tom, ali sad kad vidim da je prošao projekat Borac, zaista je šteta da nije prošlo ovo, jer mislim da je igralište nosili u parku vezano za projekat. Nisam sad 100% siguran, mislim da je tako. Hvala lijepo, samo to sam mi rečio. Hvala gospodine Gide. Prvo je neki odgovor. A ne, ima se jednu pravo, znači, projekt Borca, ako se započne sutra, neće mi gotovo za 5 godina. Znači, opet imamo te neke fore, sad je 800.000 kuna predviđeno, nadam se da će taj budući način koji će proći u petom mjesecu nastaviti nešto što je započeto do prethodnog dijela. Slažno se i pozdravljam, samo kažem šta je, gledajte mi predviđeno još 3 godine, da vam ne bilo ocijeni kako ništa. Projektna dokumentacija nikako da se riješi, sad sam rekao da je na posebnim uvjetima, na ispađenim, postoje tih posebnih uvjeta, jer je na ispađenim građevinske dozvole, 800 kuna je predviđeno, pa ćemo pokušati nešto, 800.000 kuna je predviđeno, tako da ispričavam se, pa ćemo pokušati nešto napraviti. Gospodin Velić, izvolite. Pa ja se ispričavam, gospodin Čeg. Vi sad spominjete amandman da imate da ćete ga podnijeti. Nismo mi to bili nešto, ne vi, mi ćemo sada raspravljati o tom amandmanu, jer je on vezan za proračun. Barem sam ja dobio nešto iz Budi uz mene, što zapravo nije amandman, znači prijedlog, i gospođe Danijele Ban koja nešto traži. A vaš amandman, meni je to, ako kako ste ga vi najavili, trebali bi možda neko vrijeme za što studirati, proučiti, ne vidim. Ja nisam dobio, sad ne znam za drugi. Nije niko dobio, gospodin Ivan Žeko, dođu vam onda ključe, ali kako će ispričati uče. 21. piše. 21. a materijali su odišli puno prije, jel? To je ta dva prijedloga. Od Budi uz mene i Danijele Ban su došli prije djeljenja materijala. Mogu to sva dobro, znalo se dogoditi da magma. Ali magma nije, a sva to se će trebati 24 sata prije sjednice vijeća, jel? Da, mogu to ga dobiti. Nismo ga dobiti pisano. Sad, evo, sad ćemo objasniti na početnici zvoditi. Evo, ti ću oči, niskopiran se to, ispričam se. Šetam vama tamo, nisam razumio moja šta ste. Pa nema da stoji u uredu. Vidi, ti nisi krivac. Jesam, zato što tako bi to zato. Na sebe kad ti nemaš šedesa. Ajmo. Jesam. Nemoj tako, nismo baš djeci. Ali ne bi to uopće nije. Nije smo sigurno skrivali Armandovo, mama gospodina Željke, to je stvarno je tehnička. Ja bih više značio. Evo, da ću vas pogledati. Ja bih samo hoću da sam dobio riječ, kao i svake godine, proračun smatram vegetirajućim, a ne razvojnim, analiza gospodina Žeke, kojem vjerujem, koji je i poznat među nama kao dobar analitičar, to je potvrđuje i zbog toga što proračun nema onu dinamiku razvoja, neki
plan za budućnost, već je statičan, ja ga neću podržati. Bez obzira što neke stvari su ok, neke stvari moraju biti po sili zakona, ali ti 20% što je nama slobodno ne osigurava iz moje perspektive razvoj društva u ovom željenom smjeru kojem ih ja želim da se razvija, slobodno kažem da ga neću podržati. Kao svaki. Hvala gospodine Gledoviću, da ima još neko pitanje vezano za proračun. Ako nema, ja ne sad samo rekao nešto o amandmanu, kratko gospodin Žekov je predao amandman, a najbolje je bilo da je gospodin Žekov ispred Hrvatske socijalne liberalne stranke predao taj amandman 22.12. da on kaže nekoliko riječi vezano za njegov prijedlog amandmana na proračun za 2021. Izvolite. Evo, hvala predsjedniče. Dakle, ja sam uredno 21. metu dana na papiru predao amandman, on se odnosi na... Trebate li sad dati na papiru? Dakle, ovdje, to je papir koji je užbiran, koji sam predao 22.12. A odnosi se na petiče za djecu, dakle, šta mi je pomogalo? Išao sam plaćat 21. ovog mjeseca obaveznu crkvu i sa Slavkom razgovaram i onda on meni kaže, ja čitam te vaše zapisnike da vidim, samo tumačite ti načelnici, ima neko drugi, pa ako ima vidio koji pričaju, ljudi su te vamo znamo i ko zato, jel možete mi reći koliko je rođeno djece i koliko je umrlo od 2020. Ja kada je on to nije rekao, umro ljudi, umro ljudi, uopće nužda, umro je 74, a dođe 51. Ja pomoću ti, malo sam nas u školu, tako vama, pa je vidimo ti, to nije puno, ajde pokušam da to predložiti kao amandman, dakle, znamo kakva je situacija u općini, kolika je zaposlenost i da sad nabrajam sve ostale stvari. Moj je bio prijedlog da se skine sa R018 intelektualne osnovne usluge koje ja stalno smanjivam i stalno se ne smanjivam i u rebalansu. Sa 770.000 smanji za 70.000, da novi plan bude 700.000 kuna, a nova stavka kad je paketići za djece za Uskrs, 70.000 kuna, to je 750.000 kuna paketa. Ako to nismo u stanju, a vidimo na stavkama kako se radi, ako to nismo u stanju spuštovati, ako je sve biti protiv, ja nismo nema ništa. I on bi tu htio napomenuti da je to, da je to 700 djece, što je kuna, da uzmano ili nekim daleko je uskos, možete to sve napraviti, ili nekim sjecu dohodovni, ili da to bude do 12 godina starosti djece, nešto da napravimo, ali da se toj djeci za Uskrs, da taj bude nas se svoje opće na nošu. Evo, hvala. Hvala gospodine Žene. U tom vremenskom intervalu
Pavlu, minimalne plaće su rasle 2 puta. Ukupna vrijednost projekta je preko 3 milijuna kuna i mi smo u startu za plaće, znači djelatnica, znači tih 20 žena, s obzirom na taj vremenski interval, imali već minus od nekih preko 300 tisuća. Napravili smo preraspodjelu unutar projekta i namaknuli, znači, ta sredstva za plaće djelatnicima. No, međutim, s obzirom da je intencija hrvatske vlade da svake godine imamo povećanje minimalne plaće, najavljeno je povećanje minimalne plaće u 2021. godini i po tom povećanju unutar našeg projekta mogao bi se pojaviti manjak cirka 85 tisuća kuna. U tom pravcu sam evo zatražila od općine od vas kao vijećnika da se pronađe prostor u proračunu ukoliko bude bilo potrebe da možemo znači tu posudu dobiti. Nadamo se da je neće trebati u 2021. Ono što moram istaknuti je naravno važnost ovoga projekta. Može vam se u ovom trenutku to čini da ne namjeri, ali i naši korisnici jako cijene ono što se pružaju. Slična situacija je sa novim projektom koji je krenuo 1.12. koji je u fazi 2. Tu imamo 120 korisnika, također 20 zaposlenih. U ovom trenutku, znači, u općini Nušta praktički smo uspjeli pokriti gotovo kompletnu populaciju treće životne dobi koja je, nažalost, ugrožena. 200 korisnika, 40 zaposlenih žena. Način financiranja, kako se da gospodin Velić toga dobro zna, su u nekoj maloj razlici u fazi 1 i fazi 2. Ono što je voletna prepreka je da nam zahtjevi za nadoknadu sredstava redovito kasno, znači od 3 do 4 mjeseca, pa se i tu stvara jedna proračunska rupa. Kako smo napravili uštedu? U našem projektu bilo je zamišljeno da svaki korisnik dobije higijenske potrepštine u iznosu 200 tisuća kuna. To smo smanjili na 50 kuna po korisniku. I tu smo uštedili za te plaće našim djelatnicima. Uštedu ćemo napraviti i na stavci školovanja i plaćanja trošarina. To kralje, planiramo da će školovanje žena biti održano u općini Nušta, tako da vjerujem da ćemo i tu imati uštedu. Nadam se da ćete ove stavke i ova obrazloženja prihvatiti, jer ovim ženama je taj posao sve. Voljela bih da je bilo koji od vas došao kod nas u klubu, da je došao na jedan od naših sastanaka, da se upozna sa životom naših mještana treće životne dobi. Nažalost, naše žene su nekad njima jedna pomoć. U ovom vremenu COVID-a smo mi pokušali funkcionirati na način kako su nas uputili iz resornih ministarstva, a to je da se socijalni kontakt sa korisnicima smanji koliko je to moguće. U ovom trenutku, hvala Bogu, unutar našeg projekta imamo samo 2 žene u samoizolaciji i 1 pozitivnog korisnika. Nadam se da ćete ovaj moj prijedlog, koji je zapravo prijedlog ispred udruge, koja u trenutku zapošljava 20 žena, voditelja projekta i asistenta, razmotriti vrlo ozbiljno i odgovorno. To su vaše mještane, to su naši stari, i vjerujem da je ovaj prijedlog opravljen. Zahvaljujem. Hvala, gospođo Mesić, vječnici. Da, ovo je znači, Roberto napravila kad sam bio da objavljen savjet. Znači, ovo nije normalno. Ja bi ovo prihvatio i prihvatit ću ga svakako, ali sa Josipom moramo vidjeti gdje već to stavljamo. Već to stavljamo. Da. Ok, pa što, ovo ja, mislim, kratko mogu. Mene zanima, jel mi imamo neke veze sa tim amandmanima? Jel mi sad raspravljamo od nečeg amandmana ovdje? Ili je to tema koja je nepotrebna? Gospođa Roberta je mogla došla, gospodin Žeko ili ja, sa svojim amandmanom, reći li ga prihvaćate način da će li ne
Šta znači? Šta znači amandmane? Možete pojasniti? Gospodine Miloviću, vi predložite amandman. Ja pitam, evo objašnjam. Evo, hvala. Predložite amandman. Ja vam dam da ga objasnite pred vijećem. I pitam načelnika da li se slaže, da li prihvaća amandman. Ako ga načelnik prihvaća, ide. Ako ga načelnik ne prihvaća, imate pravo da ga maknete ili da tražite glasovanje vijeća. Znate? A to je... Ja da glasuje vijeća. To je tada za formu. Šta, ako načelnik prihvaća vijeća, da izglasa se toga ljuda? Ne, načelnik može sam. A ne, da je obitak forma pitanja, načelnik prihvati, a vijeće ti da se oprotiš da je prihvati. Načelnik ne prihvati, a vijeće ne prihvati. Načelnik prihvati. A recimo, vijeće ne prihvati, ne ono prilike, ali prihvati ili ne. Ne, nema komentara ovaj. Pa pita sam. Ja ti sam se potrebno prihvati, ja ti sam. Načelnik govori da ga prihvaća ili ne prihvaća. Odbor za proračun i ulazi u proračun. A kad načelnik kaže načelnik ne prihvaća amandman, vijećnik koji ga je predložio ili stranka, ona dalje može reći da daje, traži glasove. To znači da pod predloženim amandmanima nema diskusija ako ih načelnik prihvaća? Nema. Hvala. Nema diskusija o amandmanima. Izvolite. Ja sam samo htjela ovdje pojasniti. Na stranici, internet stranici općine je bio, znači, upućen poziv svim fizičkim osobama, udrugama i zainteresiranima da daju svoje prijedloge i projekcije za 2021. U tom smislu je napravljeno, znači napravljeno ocjenu. Ne, nemojte krivo shvatiti, nije ovaj nije. Ovo je procedura. Znači o amandmanu može govoriti samo predlagatelj amandmana. Način predsjednik vijeća upit, znači stavlja prema načinu. Ako način prihvaća, nema više ništa. Ako ne prihvaća, ide na glasovanje. To je sva priča. Nema rasprave. Dobro. Nisam to znao. Je tako da se znao. Dakle, način predlaže proračun. Ovaj proračun. Mi o njemu raspravljamo. Ja na taj proračun koji on dama nama, on ga prihvatim ili nikad, a ga prihvatim, sastavim ga proračuna i mi glasamo, ok, za proračun. Jasno. Sve jasno se zavljamo. Nema tu. Ali nema razloga da mi nema, ne dobijemo da ga vidimo i da mi to diskutimo. Ako mi to poplašim na manu, ono me se stvarno, gdje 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 se stvarno, vidimo i da o njemu raspravimo. Znamo zašto vi ste dodali Maja se spričao. Prijašnji amandman. Prijašnji amandman, recimo zadnji amandman gospodina Šeke, da glasili smo za centar, mi smo dali ga glasili. Ne, mi smo dodali nekoli u raspravu. Nismo glasali, načelnik ga je prihvatio. Amandman na vašu. Glasali smo za amandman. Glasali smo za amandman. Da, ali to smo griješili i nismo mogli komentirati. Da su suhlasni iznosi. Dobro, ja sam još da dobro. Ali gospodin Željko je čak kaže da je predsjedniče, ne može se komentirati. Sjećate se, može. Prošle godine prekušenje. Nema veze, ko što je. Evo, nemate pitanja da idemo na glasovanje. Mi smo skupno dovoljući da pravi pilici. Čekamo gospodina Pilića. Ne moramo čekati. Ne znam, sajde, ne moramo glasovati. Ništa, dajem na glasovanje. Proračun općine mušta za 2021. godinu donošenje odluka izvršenja. Proračun općine mušta za 2021. godinu. Ja se spričam, prije glasovanja šta je s ovim drugim? Najviše i tako. Gospodje, da nije reba. Ja ne znam, ja sam pričao i to, ovaj... Da, mogu ja iz uvijeku. Ne znam če. To je isto prijedlog proračuna, znači ovo kad je bio objavljeno otvoreno savjetovanje, gospođa Bam je prenijela taj prijedlog, ali mi takvu neku stavku imamo već u proračunu, nije imenovana za povećanje energetske obnove obiteljskih kuća, nego imamo naknade građanima u novcu. Znači, mi bi onda trebali osnovati neko povjerenstvo i reći
da ćemo sufinancirati sa toliko i toliko, odnosno ako bude izašao uopće taj natječaj, jel? Ali stavka naknade građanima u novcu postoji u proračunu. Pa tu je često pa nisu nama komentirao ništa. I ako mogu još samo jedno, ova stavka, kako vi sad čitate, 0.46, puno se javlata poljoprivrede, subvencije, trgovačkim društvima, poljoprivrednicima i obrtnicima. To nismo uklonili iz proračuna i da li neko to uopće koristio do sada. To je stavka koja svake godine u proračunu treba da prekovede. Zavljamo po koju će se razviti. Ove godine smo bili iskoristili onih 90.000 kuna, da je bila donešena odluka da se sufinancira obrtnicima za plaće ili nekako šta, pa smo što izgledali 90.000. A prije toga 3 godine smo smanjili. Već 4 godine molim da se eksplicite stavite.
stare osobe s invaliditetom i djeca s teškoćama u razvoju i svaki put mi se obećava da će to biti prihvaćeno, ali evo, svaki puta budalaš. Dajemo glasom 14. točku socijalne dva naučne nešto za 2021. Tko je za, tko je protiv, suzdržan. 15. točka, prijedlog odluke o davanju suglasnosti za ulazak u sustav urbanog područja Vinkovci, Pločani. Vinkovci je došao na natječaj gdje je nas susjedna općina odkupio sve, kako ćemo moći s njima na neki od natječaja, jer ta prva odluka općinskog vijeća, odluka općinskog vijeća, kako bi mi upali u taj, kako bi mi ušli u njihovo urbano područje grada Vinkovaca, znači da smo zainteresovani da idemo zajedno sa gradom Vinkovce, Vinkovcima u te neke natječaje. Hvala na čemu imamo pitanje. Imam samo dva pitanja. Koje su prednosti, a koje mane? Pošto bi išli na neki natječaj zajedno, jer ovako je sve općine onda u krugu. Neka, ajmo reći, podjela plaća mora biti. Pa da? Da neće opet biti stranačku i stranačku? Neće. A gledaj, to je jedno svakog će dugoročno. Da. Tako da sam to reći. Neko šta nas niša ima, pa znači ima kada. Neće zvojte. Pa ja ne znam da nas neko šta ništa. I moguće da će imati benefite. A moguće da nećemo moći imati kontrolu nad količinom tih benefita. Ono što mene zanima, ovo je uglavnom pravna regulativa i osnova na temelju koje se prostor urbanizira, aglomerizira. Mene zanima, navedene jedinice lokalne samouprave dostavile su svoja očitovanja o ovome kako slijedi. I navedena je općina Nuštra, 28. listopada 2020. je dostavila očitovanje o ovome. Pa me zanima kako očitovanje, koga je izglasao i donio kada, piše u prilogu broj 4, prilogu broj 4 znači. Naravno da je okrupnjivanje potrebno, u pitanju su europski novci, pretpostavljam da je u pitanju aglomeracija. Odnosno posao kamion bager? Ne. Ali u budući da bilo koje projekte, mene zanima ovo što sam vas pitao prije svega, okrupnjavanje, da, to je intencija cijele države. Znate li, izravnu korist općine Nuštra ili potencijalne neke te koristi? Znamo li mi zapravo čitavu dubinu ovoga značaja, odnosno znate li vi nama problem? Tomo, mi ne znamo kada će natječaj biti otvoren. Natječaj koji bude otvoren, mi ćemo se zajedno sa gradom Vinkovcima moći kandidirati. Pa vi ste se o tome već očitovali. Ja ne znam ono koji je to. Strana 7 od 12. Ja znam, vidim ja to, ne znam šta je to ti. To je samo bilo znači, a one traže odluku, znači samo da li su zainteresirani, ništa drugo, znači nikakva odluka nije ništa, samo je bilo da li je zainteresirani. Da li su zainteresirani, a do 22. siječnja, do 22. prosinca, prosinca smo morali donijeti odluku općinskog vijeća, pa smo samo odluku da nećemo imati sjednicu vijeća 21. nego 23. kasnije ćemo sa dva dana u programu. Pa ja ako mogu isto prokomentirati ovaj dopis, dosadašnja korist, odnosno ono o čemu se ovdje hvale kao potencijal za budućnost. Aglomeracija Vinkovci, otok Ivankovo Cerna, aglomeracija je išla i prije ovoga dokumenta i može ići bez ovakve vrste urbaniziranja. Vrijeme Užine je FAID, jedan evropski projekt kojeg između ostalog dogovara koji ja sam ga radio prvi u našoj županiji,
uzio ga županiji, ako ga napišete lijevom rukom, dobijete ga. Nema veze sa urbaniziranjem područja. Eko-edukacije, stvarno, svaka edukacija je dobra, ali ako je to referenca za, za ovakvu vrstu okrupnjivanja, onda je to praktič bitno. I uspostava širokog pojasa interneta, a znamo da je nužna, koliko se ne rekli Vukovar na toj priči. A oni se pozivaju na te dosadašnje, to je meni toliko na nekoj simboličnoj razini, neka perspektiva je. Ja osobno mislim da je ovaj točka dnevnog reda koja možda čak cijelu sjednicu vijeća za Vjetropskog vijeća zaslužuje i pojašnjenje. Bilo bi lijepo da smo dobili, jer vi očito ne znate dubine ove i širine. Ne vjerujem da je to nešto što će biti loši i zlouči. Čak vjerujem da će biti dobro, ali kako, na koji način, šta to nosi? Jer možda na taj način izlazimo iz nekog potencijalnog sustava općina, pa se priključujemo poput Mirkovaca, recimo. Ne. E, ok, ali u nekoj budućnosti, možda je to u uvodu neku takvu priču, možda. Možda Njemci iću tako nešto, ti su Njemci. Možda ne kao vidiš u općinu Vinkovci, recimo. Možda je to to. Možda je to nešto što bi građane društva mogli na referendumu. Možda. Ja ne znam, računam da vi znate, a vidim da ni vi ne znate. Ili ako su samo projekti u pitanju, samo projekti. I perspektiva projekta, ok. Samo projekti. Samo projekti. Mislim da se ovdje radi isključivo o tome da budemo konkurentni kada se određeni natječaj pojave. Natječaj, znamo kom dinamiku se objavljuju i ne objavljuju. Tako da tu ne možemo biti s njima sakrim u kuku što i kako će se razvijati stvari, ali ovo može biti samo korak naprijed, nikad to ne znam. Hvala. Lijepo je misliti, a jedne misliti, a jedne znam. Ja samo sam to htio. Ja sam u tim želim da mi znamo da se ne ponavlja dubine i širine ove priče. Ne bi bilo loše, ako već jeste zainteresirani za savjetovanje, pozvati gospodina Cotu iz Razvojne agencije Hrast, koji će objasniti strukturu planove, strategiju županije i ovog urbanog područja. Urbana područja već postoje Osijek, Slavonski Brod, Split, zato što oni imaju svoju via razvojnu agenciju. Ja sam na prvom sastanku gradonačelnik je mogao naći gradonačelnik je tri rečenice iznio, znači njegovo je stav bio kad bi sve općine išle, on ima razvojnu agenciju, ima još ne znam koja općina tu i kako bi se pomoglo svima, a oni bi bili nositelji kako bi svi mogli sudjelovati nekako rano tako. Ali ništa konkretno, niti je rekao da je drugom sastanku načinu bio i to je to, jer oni pravo oni ne zna kakvi će program biti, kakvi će projekt. Pa dobro, da, pravo i ja, što ne bi trebalo, što ne bi trebalo, što ne bi trebalo, što ne bi trebalo, što ne bi trebalo. Ne možemo nagađati, nemajte. Izvolite, reći još. Pa, u priča, meni je osobno žao još od prve godine ovog sastanka vijeća, sam bio tražio, moram predlagao za sve osnove svoje vrstandura, kako god se zvala Nuštanska razvojna agencija. Vidimo da Njemci imaju svoju, Krenovci svoju i one općine koje imaju svoje razvojne agencije, koje nisu ovisne o Hrastu i Vini, naročito o Hrastu, gdje je vrlo često sam menadžment projekta važniji od samog projekta. Vrlo često, ja to vrlo dobro znam, mogu to tvrditi pokazati. Baš kao što je budu uz mene bio motiviran projekt menadžmentom, a ne dobro koji projekt nosi, ali to je jedna druga priča. Žao mi je, kažem, žaljenje nije možda toliko u temu, ali je urbanizacija, a spominje se Hrast i Vija. Žao mi je što nikad nije zaživjela svojevrsna NURA, Nuštarska razvojna agencija, kao ako Nuštu nema pametnih ljudi koji znaju to zboriti na engleskom. I to smatram vašom najvećom greškom načinuću vašem mandatu, pogotovo što smo često imali viška novca u proračunu, kao da smo štedionica i šteta zadnja.
Pitam se zašto četvero, petero muškaraca, pa ako nema kapaciteta iz drugih mjesta ili gradova, u Sisini ili odakle god, nisu zaposleni. A urede ima načelnika, gore stoji neiskorišten, već ovisimo o vladu, nekom vladu koji mora vratiti za želji, ne znam šta. Ovisimo, ili druge projekte, ne, više se neće sve što radi. O vi, Hrastu, oni su samo dobro došli. Oni će i tako raditi dvorac, neće ga dvora raditi. Oni će raditi javnu nabavu. Neće raditi dvora, oprostiću, ja se ispisujem ime. Neće oni raditi javnu nabavu. Uri management koji bude... Ja se spričam, dvora, razvojna agencija općine društve, da ju ima, ne bi mogla sudjelovati u dvorcu, nego mora sve ići preko razvojne agencije Hrasta. Sa Vijom nikad ništa ne smo radili. Sa Vladom plaćamo članarinu, još ste koliko članarinu plaćamo ništa? 10.000 kuna. Dobili smo sad projekt od 480.000 kuna. Nure, ne. Nura ste zaposleni u štabu, da ju ima. Da ju ima. Zopćite, ne u štabu. Da ju ima, ne bi mogla sudjelovati u dvorcu. Mogla bi sudjelovati u stotinama i stotinama druge kratkih članarinu. Hvala. A mogla bi sudjelovati. Evo, ja bih samo se uprotio gospodina Velića, znači on priča da je napravio te neke projekte za EU, da je radio ovo, da je predao to županiji, pa zašto se vi, gospodine Velića, niste uvrkali za društvo naš i pokazali to svoje znanje, pa samo, znači zašto niste mogli neka 3-4 čovjeka da radite, kad ste već toliko u tome, i super ste pametni, super ste, znači, veličanstveni, a ništa ne radite. Znaje načelnik vrlo dobro.
Što se tiče same udruge, budu za dobro nećemo. Ok, što sam da rekao, da sam odigrao, ali što sad rade projekte. Dobro, ne, ne idemo sad u te udruge. Ne može da prozvanite. Ne možete dozvoliti da budem prozvan i da onda kažete idemo dalje. Dobro. Gospodin Čudak je jako dobro rekao, rekao je sve što sam htio i ja reći, ti i ja možete reći, ti slobodno, sigurno znam se cijel život, 100 puta smo razgovarali, posle svakog vijeća, uvijek na vijeću imaš nešto za reći, pametno na nas, sve ok, sve to stoji, međutim, x puta sam ti rekao, imaš gore urede, načelnika, predsjednika vijeća, pročelnice, nije bitno, donesi svoj prijedlog, uvijek si dobro došao. Čudak je sad to rekao Darko malo prije, ajde ti to napravi. Ti si najupućeniji u to. Što se tiče ja, toga. Tvoj prijedlog je iznosio. Pa nema iznositi tu, pa to je najlakše sad ovdje. U statutu ti je rečeno ne. Ne, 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 neće tebe načelnik pobiti, ja mislim da neće sigurno pobiti. Niko ne, ne, tako. Prvo, prvo, ja vas na vijeću, ostavljaš da vi pozorjaš u njih mene svi na vijeću. Ti na vijeću me ne morate. Ili su ovdje na vijeću. Ali prosim, ako sam ti rekao ti ili gospodine Grilje. Gospodine Grilje. Uopće nije jasno. Vi predlažete da se to radi na volonterskom. Šta? Ne razumijem šta je u čemu drugi. U čemu je uopće nismo ovom raspravljali. Gospodin Grilje, gospodin Čuljak, ja se samo nadovežem na gospodine Čuljak. X puta smo gospodina Grilje pitali i ja, i način, svi smo pričali da se on priključi tome i da pomogne nekog odnosi. Kada? Evo, i gotovo. Kada? Kada? Tko je protiv, suzdržan,
Ještě budu se dělat. 19. točka prijedlog odluke o napomenu primitivu za kupu prodaju nekretnine. To smo imali, je li tako? Da. Da. A ovo samo treba. Znači, to je prošlo puno rešeno za gospodina Petrića. Znači, natječaj se radi, znači provedene natječaje, natječaj stavio na oglasnik na stranici, jedna jedna ponuda njegova, hvala Bogu. I to je to, ništa. Ništa, idemo glasovati. Odluka, prijedlog, zapisnik, sve je tu provedeno kako treba. Znači, to je to. Točka 19. Prijedlog odluke o napomenu primitivu za kupu prodaju nekretnine, tko je za? Jednoglasno, hvala vam lijepo. 20. točka predložuje ukidanje statusa javne ponude u općoj uporabi u omogućenom vlasništvu općine Mačvan. Znači, to vam je za sebe. A jedna sporna situacija, sad ne znam kako bi ide na taj bilo. Znači, kad okrepite iz katastra, čestica nije, čestica nije 417, odvara se konkretno jednu gospodinu Slavku Bojović koji je podnio zahtjev. Katastar je isparcelirao, uglavnom mi smo sagradili, odnosno oni sagradili našeg prvodnika Josipa Kozarca, sad je katastar je to isparcelirao, znači i mi bi išli, znači taj dio sad što spada u 417 kroz 2, ako vidite u gore, on je napravio to hvalačka. Garaža. Znači, to je naša vlasništvo. To je znači fizičko i tamo pored onog igra i žuške, što je ono da može legalizirati to sad. Ne, on je dobio su vlasništvo, on je legalizirao, ali što on vrijedi, on ne može prodati ni ništa. On živi, znači, ova kuća ispod 347 kroz 2, a vlasnik u njih, znači, je te garaža, to je naša čestica. E sad, s obzirom da mi to njemu ne možemo tako, kako nam zakon zakon reći, ustupiti, mi smo išli dogovor s njim, znači da bi mi njemu imamo procjenu i za jedno i za drugo. Međutim, 417 kroz 2 vam ima 780 kvadrata, ja mislim ili 800, a mi bi kupili od njega ovaj čošak dolje, kako vidite, 347 kroz 3, to vam je neki 200 kvadrata. Taj 347 kroz 3 i onda kada bi mi od njega kupili, da bi to pripojili, znači cijelo da to je Josipa Kozarca, da to bude nerazvrstana cesta. A taj 347 kroz 3 u njegovom vlasništvu, a kao što vidite, ne znam kako se to tada gradilo, tako da je to sve nekako isprekidano i ne znam šta. Uglavnom 417 kroz 2 se vodi kao javno dobro u općoj uporabi. To je sve nekad bila jedna, znači čestica i sve to je bilo nerazvrstana cesta, sad je to kao oranica. Da bi ja mogli ići natječaj, znači ja moram prvo skiniti javno dobro, to mora poslati katastru, odnosno gruntovnicu, da gruntovnica provede, kad gruntovnica skine javno dobro, evo da će ići natječaj. Ićemo natječaj na taj način, znači sukladno procjeni sudskog vještaka ćemo mi raspisati natječaj za 417 kroz 2, a mi ćemo odkupiti od njega isto po procjeni sudskog vještaka 347 kroz 3. Ja ne mogu raditi zamjenu s obzirom da ovo 800 kvadrata, ovo 200 kvadrata, bez obzira je li njemu neko prije 20-30 godina dao suglasnost da to sagradi na našem ili nije, šta god je njemu obećano, ja papirat o tome nemam. I niti mi zakon daje mogućnosti da ja napravim zamjenu dvije čestice koje nisu ni približne kvadrature, niti granične, niti ništa. Tako da čovjeka smo pitali, rekli smo da preostaje nam jedino, znači ići ovu natječaj, mi odkupiti od njega, a njemu preostaje platiti razliku, čovjek je pristao i eto da. Znači on je legalizirao, ali ne može prodati, njemu je vada interesu prodati taj dio, jer mislim da je to. Ja bi još malo dobro, ja se ovdje do tada sam iz Sevića, on je tamo napravio jedan objekat koji bi uvijek kupio nekak za mehanično kupio, ono nam je interesu za to, da vidi tamo i da bude, međutim, evo kažem, gledamo kolosko što je prije 40 godina, da je neko neko napravio ovdje, a nam je uključi neki taj manji trošak, kako se kaže, kada je to nevezano za čestnice, ali bi bilo dobro da se riješi. Hvala. Znači, koji to da, kada je glasovanje?
20. Točka predloga odluke o ukidanju statusa javnog dobra općeg uporabe i tuđeg vlasništva općine Nuštar, kojega jednoglasno aprobovao. Evo i sad ide ta 21. točka koju smo glasovali da je stavljena na novu. Ništa, to sam objasnila kad smo stavljali da je kad smo računali s obzirom da je njihov koeficijent i sve da je njihova plaća određena projektom, da li obračunali kad smo prije natječaja smo pogriješili i radili smo uglavnom to su ti koji su imali prijavljeni projekt natječaj, mi smo bili stavili manje dinamike promakli, nam je ostalo od staroga, ne znam, ali uglavnom to je jedna izmjena, druge izmjene nema.